Bok ljudi, ja sam Denis i dobrodošli u novi video. Danas je sa mnom nakon 1000 godina. Zadnji video smo snimali u Grčkoj, jeste ti toga svjesna? Zihe. Da, nakon 1000 godina sa mnom je danas Bibi Andy! Sa kanala Bibi Andy i kanal će biti, odnosno link do kanala biti će dolje u opisu, a danas radimo nešto totalno drugačije. Danas smo se odlučili baciti malo na gaming. Igrat ćemo Tekken 7, znači Tekken je od tih borilačkih igrica meni najdraža. Tako da na mom kanalu igramo nju, a na njenom kanalu ćemo igrati Mortal Kombat XL, koji je puno krvavi i nemam pojma kako se igra, tako da vidjet ćemo kako će proći. Znači, najbolja igrica za borilačka, kakva igrica? Borilačka igrica, da. Borilačka, da, znači najbolja. Sad se bacamo na Tekken 7. Ja nisam ovo igrala 100 godina, znači imala sam Tekken 3. Isto, na PlayStation 1. Za jedinicu, da, i od tad ga nisam igrala. Znači... Da, ja ću biti iskren i reći da sam već igrao sedmicu i to masu, tako da mogu reći da sam poprilično dobar njemu. O moj bože, vidjela su ko one japanski crtići. Evo, znači, vidite ovu Xiaoyu, ova Japanka. Ona je meni bila najdraži lik u trojci, tako da ću prvi meč ću odigrat s njom. Jo, ja ću se neku ženskicu uzet. Vidi Medo! Kuma! Imaš kumu, imaš... Ti kuma, ja kuma! Imaš nju, imaš pandu negdje. Ajme vidi, panda sa šeširom. Da je loše, ne, ja ću... Kazumi. Ona je dosta opasna ako znaš njene tehnike. I onda ćemo otići tehnike. Samo ću ti reći da ima tajno oružje, prijatelja... Ja ne znam izvuča! Prijatelja tigra. I ljudi, spremni smo za... Sam i tu u džungli. Da, spremni smo za meč broj 1! U kojem ću izgubiti i runda broj 1. Xiao protiv... kako se nazove tvoja? Kazaki... Kawasaki! Ajmo. Evo ga. Znači... Evo moja. Opet ćeš me natjerat u trošak. Vidiš šta je opasna. Tvoja je malo diva. Ajmo. Sad ćemo vidjeti koja je prava diva. Sad! Ne. Šta? Ja stišćem uporno one koje znam od Mortal Kombata. Navikla si se. Da. Magni se. Različu te. Šta nema ona... Aha. Joj. Ups. Šta nema ovo obranu. Idemo, runda 2. O, nije počelo već knockout. Ovo tebi, imaš tamo. Daj! Ne! Pusti me da dišem. Ne! Makni se! Joj, mrzim te. Ne! Idemo. Izgubi! To! Ovo mi je dosadno. Ok, nećemo rematch, spusti se dolje na character select. Menjamo sad lika. Također mi je jedan od dražih likova. Ovaj. Quarang. Ja uopće nisam bila na toj strani, zašto gledam samo ovo? Džingle kako je zgodan. Znaš kako ćemo... Ja ću s njim igrat, on je zgodan, a? Ali gledaj, ako je zgodan ne znači da je jak. Ali znaš kako ćemo odigrat treću rundu? Kako? Na random ćemo ići na upitnik da nam on samo odabere nekoga. Jel ono vjenčanici? Da, ne znam šta se događa s njom. Neki ljubavni problemi. Joj, trebala sam bolje igrati sa onim kodnim. Sa Džinom? Da. Može savjet. On je među slabijima, onak. Pa jednako ne znam igrati. Ti je zapravo njega samo gledala, da. Mišićamo kako skaču po ekranu i to je to. Još to sam čupala, majke ti Milan. Vidi, ja sam u vjenčanici. Možda se vjenčaju ovo dvoje. Da, bit će da im je prva bračna večer loše prošla. Pa ćemo se sad prebiti, da. Malo će osmetat možda ta haljina. Ubiti ti ovog. Da, on je baš opasan. Baš je neki... Ona je pištoljima! Isuse, YouTube kraljica, ajmo. Vidi, imam štikle, imam sve kako je dobra. Maco, ubi ga! O jebote. To si ti meni napravio. Šta je? Šta je, mladenka? Ne, daj, pusti me! Šta mu je radi? Ne! Slomila si mu vrat. Jesu se, pa dobila si me! Idemo sad opasno. Neću ti dati sad više. Aha, bitch! Daj, pusti me! pauza. Ovo je bilo predobro. I ovo je bilo brzo. A, stavila si rematch. Nisam. Trebala si ići character select. Dobro, nema veze, ajmo jednu brzinsku, sad ćeš ti ideti. Nema nina šansa. Super mi je kako krenemo drobiti joystick prije nego igrica krene. Ubi kakata! Ubi kakata! A rekla si mi da! Pa djevi! Šta ti radim? Šta? Ne znam šta ti radim. Šta? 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 Teach me my master. Koji je ovo bio potez sada? Ne znam. Crkni! Ne, ne možeš me dobiti, ne možeš, čekaj. Opet, scary better stories. Ne, ma kako dođeš do toga? Pusti me! Moram ti se didi character select. Znači, kako aktiviraš ovaj potez? Ok, sad idemo, znači, finalna runda, finalni meč, odnosno. Ok. Idemo, random. Di sam? Aha, random. Čekaj, di sam ja? Aha, i sad ja. Idemo, 3, 4, sad! Stisnic. Lili! Neka ženskica. Ja sam dobio onog starca, dedeka. A daj, njemu još malo pa će štab trebat. Svasećaš samo da nisam Medo ili Panda. A što je najbolje, Panda i Medo su full dobri. Ne zanima me. Ako dođe do zadnjeg meča, ja ću biti Panda. O moj Bože. Ne, pa nisam ja dedek, ja sam Yoshimitsu. A di ti piše kako se zove? Znači, dobio sam Yoshimitsu. Vidi ga, opasan je, A šta ova tvoja Lady Gaga glumi, sad će ona vidjeti. Sad će te ona plesno istući. Alejandro, ajmo. Ujoj. O, dobar je ovaj alien. Šta ova glupača izvodi? Daj se pokreni, kralot, glupa. Nemoj mi opet te svoje misteriozne poteze. Crkni. Nooo. Ja sam ovdje zavrtila u glavi upravo. Jesam to ja? Da. Jesam to ja? Kako? Šta ti radiš? Šta ti radiš? Još sam živ, E, nisi. To! Kako mi je malo trebalo. Kad sam ova glupa Lili. Aaaa, crkne! Crkne! Ljudi moji, Bibi je zapravo full agresivna. Aha, ne. To! Neću. Umri, ne. Sam to ja, jes! Ok, final round. Doj! Jebote, ti meteš pod sa mnom. Pa dosta sam ti ja tu pomela, valjući se po hodu. Ne vidi, moj je pao u nesvijest, moj se ne smije previše vrtiti. Topiče! Pusti ga! Crkni, crkni! Ne mogu. Znači, ovo je takva sramota. Ok ljudi, moj video, moj gubitak. Tvoj kanal! Izgubio sam, znači ako igrate Tekken 7 protiv Bibi nemate nikakve šanse. A ni Mortal Kombat. E, pusti sad to, da bude obratno. Idemo se igrati. Dobi ljudi, bilo to, nadam se da vam se ovaj video sviđa. Ako da, svakako nabacite like i čekirajte njezin kanal gdje smo igrali Mortal Kombat, tako da tko zna ko će tamo pobijediti. Vidimo se na njenom kanalu i vidimo se drugi put. Bok!